Dobar dan, ja sam Ivan, ne inspektor. U današnjem kratkom videu pokazat ću vam BMW serije 1 iz 2019. godine. Vozilo je prešlo 83.000 km i ima urednu servisnu povijest. Istaknuo bi tonirana stražnja stakla i aluminijske naplatke. Karoserija je uredna bez oštećenja. Na stražnoj strani vozila imamo parking senzore i LED svjetla. Prednja strana vozila također je opremljena parking senzorima i LED svjetlima. Unutrašnjost vozila je vrlo očuvana. Imamo grijana vozačeva i suvozačeva sjedalo podesivo po visini. Multifunkcionalni kožni volan. Tempomat. Stražnja klupa nam je također odvojena naslonom za ruke. USB priključkom, to je punjačem za mobitel. Imamo otvor za skije i individualno preklopno stražno sjedalo. Imamo također i digitalnu instrument ploču na kojoj nema nikakvih znakova upozorenja. Navigacijski sustav, dodirni ekran i dvozonsku automatsku klimu. Također bi istaknuo i sva četiri električna podizača, grijane preklopne električne retrovizore. Vozilo radi mirno i stvarno je u urednom stanju. Možete ga pronaći na Neostar platformi. Također vozilo možete kupiti putem financiranja preko leasinga i na njega vam je jamstvo od Neostara godinu dana.